ovo predivno mjesto nas je primilo za vrijeme prvomajske praznike. Uživali smo. Zar ne, sine? Kako ti je bilo? Da, bilo mi je dobro. Kaže da je uživao u svemu ovome što ovdje ova priroda nudi. Ove bosanske kuće ovdje, vidite, građene u bosanskom stilu. Imamo stražarsko mjesto. Tu je i naš dragi ljubimac. Evo i supruga, Žana i Brendi. Jeste, uživali smo svi i vraćamo se u naš grad Sarajevo. Dosta. Ljudi moji, nemate pojma kakvo blago Bosna ima. Predivno.